Panel diskusije otvorio dogradonačelnik Jure Šundov. Lijepo je što je Hrvatska pokazala zajedništvo na primjeru male Nore Šitum. Takvo zajedništvo moramo pokazati i za radnike brodogradilišta, od kojih neki u svojim obiteljima imaju više malih nora, kazao je Šundov. Očito je kako se brodogradnja u zadnjih 10 do 15 godina nije vodila onako kako treba, smatra sindikalist Joško Franić. Poručuje kako budući vlasnik mora prilikom preuzimanja škvera razgovarati sa sindikatima. Ono što mi moramo napraviti to je da radno sposobne i zadržimo, mislim tu će biti, to je ono što nas sindikate najviše boli, bit će otkaz, to moramo biti svi svjesni, ali želimo da ti ljudi koji ne budu više potrebni u procesu da budu primjereno zbrinuti, mada to nije način na koji sindikati razgovaraju, ali nešto moramo napraviti. A dalje će se raditi normalno, radit će se brodovi, moraju ploviti. Mora postoje, brodovi ne možemo ničim drugim nego brodom se prebaciti preko mora, prema tome radit će se to, radit će se još nešto drugo, pitanje je samo šta. Brodogradnja i danas drži gospodarstvo Dalmacije, ističe Jadranka Radovanić, predsjednica Županijske gospodarske komore i otkriva iznenađujuće podatke. Do sada je kod nas u ukupnom izvozu ona činila 36%, a u samoj državnom izvozu je bila 11% kad smo dobro izvozili. A prošle godine, bez obzira što malo radi, tu i tamo imaju neki navoz, je prva u izvozu. Financijski je prva u izvozu. Onda o tome ne trebam ništa kazati. Zašto nam pada toliko industrijska proizvodnja? Zato što je učešće brodogradnje i proizvodnje uopće brodova bilo veliko u industrijskoj proizvodnji. I čim nemate izvoza jedne godine brodogradnje, ona će pas dole bez obzira što je puno ostalih proizvoda koji idu van. Radovanić se pita što će biti s institucijama koje obrazuju brodograđevne kadrove ako se škver ugasi. Tradicija brodogradnje je jako velika, a Splitsko-dalmatinska županija u cijelosti podržava ostanak brodogradilišta. Mi kroz projekte obnovljivih izvora energije nastojimo zaposliti i u tom segmentu brodograđevnu industriju kroz objekte koje oni mogu pružiti takvu uslugu, specijalne objekte za brodogradnju, takva postrojenja koje oni imaju i na taj način izrađuju stupove za vjetroelektrane. To je jedan od oblika kako bi se oni mogli u budućnosti transformirati, dakle da osim brodova rade još nešto kako bi popunili svoje kapacitete i naravno da mi podržavamo brodogradnju kroz to što na Splitskom sveučilištu pomažemo razvoju dakle, tih kadrova koji se školuju, ne samo inženjera nego i postdiplomata, dakle svih onih koji žele doktorirati i ono prije magistrirati, sad doktorirati na području brodogradnje. To samo govori koliko je brodogradnja važna industrijska grana i mi kao županija želimo to i dalje zadržati na našem području, zaključuje Haladić. Ministarstvo poduzetništva i obrta u suradnji sa javnom ustanovom RERA SD kao regionalnim koordinatorom organizira predstavljanje programa poticanja poduzetništva i obrta za 2013. godinu pod nazivom Poduzetnički impuls. Predstavljanje programa će se održati 26. veljače u 10 sati u prostorijama Hrvatske gospodarske komore Županijska komora Split Ante Trumbića 4. Ovaj program će predstaviti pomoćnica ministra poduzetništva i obrta Dijana Bezjak. On će obuhvatiti ciljeve, projekte, korisnike, mjere aktivnosti i sredstva poticaja poduzetništva i obrta. Ovim se programom odobravaju sredstva za poticanje i sufinanciranje turističkih manifestacija i udruga koje promoviraju razvoj turizma u cilju obogaćivanja i poboljšanja turističke ponude. Sredstva se mogu koristiti za provedbu sljedećih aktivnosti. Sufinanciranje održavanja manifestacije u što spadaju troškovi glazbenika, tehnike, promocije manifestacije, troškovi sudionika u manifestaciji i ostali troškovi. Udruge sredstva mogu koristiti za sufinanciranje troškova provođenja određenog projekta. Županija će kroz ovaj program sufinancirati izradu promotivnih brošura i promocije manifestacije na internetu, kao i druge potrebe u funkciji održavanja manifestacije, odnosno projekta udruge. Zahtjev se podnosi Povjerenstvu za provedbu programa potpore turističkim manifestacijama
manifestacijama i udrugama preporučenom pošiljkom na adresu Domovinskog rata 2, 21.000 Split ili se predaje neposredno na protokol Splitsko-dalmatinske županije. Javni poziv objavljen je 18. veljače i otvoren je 30 dana. Istog dana objavljen je i poziv gradovima i općinama Splitsko-dalmatinske županije za podnošenje zahtjeva za bespovratna sredstva iz programa tematske staze. Programom se odobravaju sredstva za poticanje i sufinanciranje izgradnje i uređenja tematskih staza u cilju obogaćivanja i poboljšanja turističke ponude. Sredstva se mogu koristiti za provedbu sljedećih aktivnosti: izrada projekta staze, izgradnju, uređenje, proširenje, trasiranje i održavanje staze, potom za uređenje vidikovaca na stazi, za projektiranje i izradu turističke signalizacije na samoj stazi, za izradu promotivnih brošura i promocija staze na internetu, te za druge potrebe u funkciji staze. Javni poziv je otvoren također 30 dana. Programom se odobravaju sredstva za sufinanciranje izrade projektne dokumentacije za objekte namijenjene proizvodnji ili preradi poljoprivrednih proizvoda, potom za sufinanciranje troškova osnivanja i početnog rada novoosnovane poljoprivredne zadruge, troškove rada udruge osnovane na principu lokalnog partnerstva, sufinanciranje troškova stručnog nadzora nad ekološkom proizvodnjom i troškova postupka utvrđivanja suglasnosti s temeljnim zahtjevima u ekološkoj proizvodnji. Županije će sufinancirati i certifikacije i razvoj proizvodnje, uvođenje HACCP sustava, uvođenje Global GAP standarda, potom izgradnju infrastrukture za komercijalna poljoprivredna gospodarstva, kao i promidžbu i marketinšku pripremu proizvoda. Informacije i naputci o potrebnoj dokumentaciji mogu se dobiti na službenim internetskim stranicama Splitsko-dalmatinske županije ili Upravnom odjelu za gospodarstvo, razvitak i europske integracije pod odsjek za ribarstvo i ruralni razvoj Domovinskog rata 2/1 u Splitu, i to svakim radnim danom od 9 do 14 sati u sobi broj 134. Rok za podnošenje prijava je 30 dana od dana objavljivanja obavijesti, a ona je na službenim stranicama županije objavljena 8. veljače. Pregled i ocjenjivanje pristiglih prijava te odabir provešće Povjerenstvo za provođenje natječaja za dodjelu sredstava iz programa razvoja konkurentnosti i kvalitete poljoprivredne proizvodnje za 2013. Sufinanciraju se projekti koji su realizirani ili će se realizirati u tekućoj godini i sva tražena financijska dokumentacija mora biti iz 2013. godine.